Na Učki koja spaja dvije županije susreli su se primorsko-goranski župan Zlatko Komadina te istarski Walter Flego. Zajedno s vatrogasnim zapovjednicima obavili su radni sastanak na temu suradnje vatrogasnih zajednica dviju županija, što je posebno bitno na početku glavne turističke sezone. S Učke su vatrogasci poslali poruku kako su spremni na sve ugroze. Dokumenti svi koji su pravni su pripremljeni, 62 sezonska vatrogasca u Primorsko-goranskoj županiji, 59 dobrovoljnih vatrogasnih društava, 6 javnih vatrogasnih postrojbi pripremljeni su za sezonu. Možemo naglasiti da smo od 19. do 21.6. bili na ispomoći u Makarskoj. Ukupno 1350 ljudi u potpunosti je spremno sa 200 vozila svih vrsta. Mogu jasno i glasno poručiti građanima Istarske županije, a i gostima koji dolaze još u većem broju, da će imati vatrogasci odgovor na svaki mogući problem, sve ono što ne rješava policija i zdravstvo. Osim za sezonu, dvije su susjedne županije spremne i na suradnju, operativnu suradnju u edukaciji, ali i kandidiranju zajedničkih projekata prema europskim fondovima. Zlatko Komadina istaknuo je kako je vatrogastvo stožerna snaga zaštite i spašavanja i da bi ga kao takvog trebao prepoznati i novi zakon. Smatram da novi zakon to treba i akceptirati o zaštiti i spašavanju u smislu prekida te paralelne linije zapovijedanja. Ove snage koje oni imaju na lokalnim županijskim razinama treba ili ukinuti ili prepustiti u decentraliziranom sustavu, zapravo samim županijama. Znači, ne treba nam državni decentralizirani sustav koji radi paralelnu liniju zapovijedanja na području zaštite i spašavanja koji remeti sustav vatrogastva kao stožerne snage. Upravo ovakav sustav, decentralizirani sustav vatrogastva, je najbolje kako se sa nekim sustavom može upravljati, a ja ću reći da naši vatrogasci nisu samo bolji od ostatka Hrvatske, nego su bolji i od mnogih drugih evropskih regija, odnosno jesu na razini najrazvijenijih evropskih regija. Vatrogasci su se dotakli i problema sustava radioveza. U Primorsko-goranskoj županiji sustav veza unaprijeđen je nakon problema s ledom u Gorskom kotaru, kada je izašao na vidjelo problem odsječenosti određenih vatrogasnih postrojbi od ostatka županije, u što je uloženo 350 tisuća kuna. Radi se i na razvoju vatrogasnog centra u Šapjanama. U njega je do sad uloženo 3 milijuna i 700 tisuća kuna, te se očekuje da će biti prepoznat na nacionalnoj razini.